Dobar vam dan, dragi gledatelji. Dobrodošli u vijesti. U Hrvatskoj je trenutno 867 potvrđenih slučajeva oboljelih od virusa COVID-19. 67 osoba je izliječeno, 6 je preminulo. U Brodsko-posavskoj županiji iz klinike za infektivne bolesti dr. Fran Mihaljević jučer su stigli pozitivni nalazi za još 4 osobe u dobi od 19 do 65 godina. Iz županijskog stožera civilne zaštite ističu da su novo oboljeli razvili blage simptome bolesti i njihovo stanje se pozorno prati. A iako je broj oboljelih povećan, naglašavaju, epidemiološka situacija na području županije i dalje je stabilna. Dakle, imamo 4 nove pozitivne pacijentice koje su u dobi od 19 do 65 godina. Radi se dakle o osobama koje su do sada uglavnom bile zdrave i prema svim kliničkim parametrima sada razvijaju ekspresiju blage bolesti. Dakle, ne očekujemo teži oblik bolesti jer su im simptomi blagi. U tijeku je dakle njihova klinička obrada i početak terapije. Sve skupa dakle u Brodskoj bolnici u ovom trenu onda imamo 7 pozitivnih koji se nalaze na liječenju. Od jutros je ponovno otvorena poslovnica Kauflanda u Svačićevoj ulici. Naime, nakon što su jučer potvrdili da je jedan od zaposlenika zaražen koronavirusom, u ranim poslijepodnevnim satima trgovina je potpuno zatvorena za sve kupce. Iz trgovačkog centra jutros su izvijestili da je epidemiološki tim Županijskog zavoda za javno zdravstvo proveo izvid u poslovnici. Organizirana je dezinfekcija svih prostora, prostorija i predmeta unutar poslovnice. Svi zaposlenici koji su bili u kontaktu sa zaraženom osobom privremeno su oslobođeni od radne obveze, nalaze se na plaćenom dopustu ili bolovanju, ovisi o procjeni liječnika, te će se s njima dalje postupati prema uputama. Trenutno u poslovnici naporučuju rade zaposlenici koji nisu bili u kontaktu sa zaraženom osobom. Kao jedna od mjera protiv širenja zaraze koronavirusom u Hrvatskoj je uvedena zabrana rada tržnica. Zatvorene su već neko vrijeme, a s obzirom da su upravo one bile mjesta na kojima su mnogi lokalni proizvođači mogli plasirati svoje proizvode, poljoprivrednici su se počeli snalaziti na razne načine. Jedan od njih su i društvene mreže, pa se sada proizvodi proizvođača i županije mogu pronaći primjerice na Facebooku, gdje je otvorena grupa Hrani se lokalno. Organiziranje prodaje na digitalnim platformama podržava i Ministarstvo poljoprivrede, koji samo razvija jednu. Dosta upita naših proizvođača povrća, znači koji su sada već trebali svoju robu prodavati. Zapravo ona dolazi sada u ovo vrijeme, staklenici su puni, plastenici puni, a ljudi zapravo ne mogu prodati. Znači, samim time, ako nema prihoda na obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvom, dovodi se u pitanje funkcioniranje samog gospodarstva. Matej Safundžić i Luka Stilinović, profesionalni glumci iz Slavonskog Broda, u ožujku 2015. osnovali su umjetničku organizaciju Slavonski Broadway. Umjesto prigodnih programa i nastavka turneje s predstavom Minska posla, kojom su trebali proslaviti prvih 5 godina rada, glumci su ovih dana na čekanju. Naime, otkazana je turneja s kojom su trebali putovati po Hrvatskoj. U prvih 5 godina premijerno su odigrali 5 naslova, a iza njih su brojna gostovanja te dobre reakcije publike. Imali smo mi uspjeh kao Broadway, evo šta reći, prvi put kad smo se prijavili s Umri muški, prošli smo na festival glumca, to nam je definitivno najveći uspjeh i to nam nitko ne može oduzeti, to će uvijek ostati nekako u srcu jer isto tako predstava nastala, ajmo reći slučajno, sasvim neki drugi tekst smo imali u planu.
Hrvatska ženska rukometna kadetska reprezentacija za igračice koje su rođene 2004. godine trebala je uskoro nastupiti na mediteranskim igrama u Egiptu. Zbog sveopće situacije s koronavirusom upitno je hoće li se to natjecanje uopće održati ili odgoditi kao olimpijske igre i europsko nogometno prvenstvo za sljedeću godinu. U toj rukometnoj reprezentaciji je i mlada Brođanka Ana Vrdoljak koja se u svojoj kući priprema za mogući nastavak sezone. Ona je članica Hrvatske kadetske reprezentacije iz Broda koja je u toj selekciji standardna na poziciji pivota. Ona već dvije sezone igra drugu ligu Sjever za prvu ekipu Broda te se s klupskim kadetkinjama nalazi na vodećoj poziciji u prvoj Hrvatskoj ligi za igračice koje su rođene 2004. Za Anu Vrdoljak poziv u kadetsku reprezentaciju velika je stvar, pogotovo za njezin igrački razvoj s obzirom da su ekipi najbolje igračice u ovom godištu iz cijele Hrvatske. Pa ovo je moje skromno mjesto gdje ja treniram, tu provodim svoje vrijeme više puta na dan, dolazim vamo gore uz školske obveze, onda tu svoje slobodno vrijeme. Pa da, trebali smo ići na mediteranske igre od 12. do 19. četvrtog u Egipat. To sam trebala ići sa reprezentacijom, svojim mlađim kadetkinjama i zbog ovakve situacije, tako je kako je. Pred nama je pretežno sunčan dan, moguća je prolazno umjerena naoblaka. Vjetar na kopnu, slab i umjeren sjeveroistočni, dnevna temperatura između 8 i 12 Celzijevih stupnjeva. Hvala na pozornosti i lijep pozdrav!